Najveći krivac što ne možeš skinuti kilograme i zadržati rezultat si ti. Vjerojatno ti se ne sviđa ova izjava, ali sad ću ti objasniti. Za uspješno skidanje kilograma treba vremena i strpljenja. Javljaju mi se osobe koje imaju 10, 15, 20 godina problema sa viškom kilograma i žele ga riješiti u roku mjesec, 2, 3. Ne može, jer jednostavno nije moguće. Mislim, možeš skinuti jako velik broj kilograma u kratkom periodu vremena, ali nećeš moći zadržati rezultat, jer ono što ti treba za održavanje i zadržavanje rezultata su nove navike i novi stil života. Da li možeš promijeniti cijeli svoj stil života i sve svoje navike u mjesec, 2, 3? I da li možeš u tom periodu savladati sve nove navike koje su ti potrebne za održavanje rezultata? Ne možeš, jer nije baš tako jednostavno. Fitness industrija je namirisala to tvoje nestrpljenje i želju za brzim rezultatom. Skini 10 kila u mjesec dana, skini 7 kila u 15 dana. Ovim čajem istopi stomak u 7 dana. Izgradi dupe u 30 dana i bombardiraju te raznim proizvodima koji te obećavaju nevjerojatne rezultate u jako kratkom vremenu. I ti zbog svoje nestrpljivosti padaš na te fore, trošiš svoj novac i nastavljaš hraniti svoje nezadovoljstvo konstantnim neuspjehom. I onda se uvjeriš da nešto ne valja s tobom ili sa tvojim metabolizmom. Jedino što ne valja je tvoj pristup cijeloj problematici. A to je da probleme s kilama koje vučeš godinama možeš riješiti preko noći. Kad prihvatiš da je potrebno određeno vrijeme i akcija, a ne samo želja, i kad budeš spremna prihvatiti se posla, tek onda ćeš ostvariti i zadržati rezultat. A za to ti nisu potrebni nikakvi proizvodi koji nude magična rješenja.